Inače, udruga U ime obitelji je pozvala sve poslodavce velikih trgovačkih lanaca, kao i poslodavce svih nenužnih djelatnosti u Hrvatskoj, da omoguće svojim zaposlenicima da Uskrs i uskrsni ponedjeljak provedu sa svojim obiteljima, a ne na radnom mjestu. Poručuju kako su jedni od najranjivijih djelatnika u Hrvatskoj trenutačno trgovkinje i trgovci, koji uz liječnike, medicinske sestre, tehničare i drugo medicinsko osoblje i ljekarnike nose najveći dio tereta korona krize. Svaki se dan izlažu opasnosti, zaraze u doticaju s velikim brojem ljudi, a sve kako bi građani mogli svakodnevno kupovati potrepštine. Mi se nadamo da će i poslodavci, i vlada, i sabor ovdje osluhnuti i pokazati jedan znak solidarnosti prema tim muškarcima i ženama, velikim dijelom ženama. Među 180 tisuća ljudi koji rade u trgovini, najvećim dijelom su to žene, i omogućiti im da ovaj Uskrs, evo u ovim prilikama kakve jesu, budu sa svojim obiteljima. Mi smo neslužbeno čuli da se u velikom dijelu lanaca razgovara sad o tome, evo, i nadamo se da će donijeti takvu odluku.